Dragi gledalci televizije Svetlo, dobar dan ili dobro večer. Sa nama je na liniji najveći ulični heroj za slobodu Srbije, Zoran Todorović, zvani Aćim. Aćime, da te zovem Zorane ili Aćime? Kako te ljudi u Mladenovcu zovu? Poznaju me i kao Aćima i Zorana, sve jedno. Zoran Aćim je član pokreta Svetlo i najhrabriji naš član, a verovatno i u Srbiji. Danas ili juče, kad je to bilo, izveo jedan izuzetan podvig. Pa Zorane, bolje da ti kažeš o čemu se radi. Pa radi se o probijanju totalne medijske blokade. Mi se borimo kao pre 100 godina, recimo, da jednostavno pokret Svetlo iskaže svoje mišljenje o nameštenim izborima, o ovom diktatoru koji je na vlasti, koji gebelskovskom politikom je zaveo narod Srbije, svi mediji su u njegovim rukama, on je bukvalno hipnotisao narod. I mi pokušavamo, eto, na najprostijim metodima, glasitima, da osvijestimo narod, da shvati da će Srbija jednostavno nestati, da su oni zadužili 30 milijardi, 15 su, recimo, ukrali, da ako može narodu da se objasni da, recimo, u Belgiji 1 kilometar puta košta 1,5 miliona, 2 miliona, ovdje kod nas košta 10. Znači, totalna pljačka Srbije, jednog genocidna pljačka Srbije. Zorane, koji je bio motiv ovoga što si se penjao na ovaj silos? Šta si hteo s time da pokažeš? Mislim, to je stvarno, evo, kaži prvo koliko imaš godina, da ljudi shvate. Pa 61. godište sam, imam 62 godine. Da kažem vam ja... Znači, čovjek od 62 godine se penje na silos da napiše parolu Vučić je najgori. Da, on je stvarno najgori. Jednostavno čovjek... Postavlja se i pitanje, svi postavljaju pitanje da on uopšte možda čak i nije Srbin, da je on doveden od naših okupatora da uništi Srbiju, jednostavno kao što smo mnogo do sada imali veleizdajnika, recimo, u prošlosti, ali ova je, Vučić je baš jedan karakterističan primjerak čovjeka koji ide da uništi zemlju, karakterističan primjerak kako ne treba raditi. On kada bi stvarno došla pravda u Srbiju, da recimo vojska, policija, sudstvo naše nije i cela država pod okupacijom, da se izvede na suđenje, pošto on kaže da je pametan, on siguran sam ima 5 doživotnih robija. Od Oce Jovanjice, od mafije, od Belivuka, od... Mislim, to je užas što čovjek radi jednostavno. Zorane, evo, idu ovi izbori, vi ste non stop na ulici, šta savjetujete građanima Srbije? Da li je bolje da izađu na izbore ili da izađu na ulicu? Građani Srbije moraju da shvate, jednostavno nemamo televiziju da ih objasnimo. Ne možete vidjeti izborima srušite mafiju. Pa ste vi sad imate 1,5 milion glasača više nego što ima stanovnika, razumete? Birački spiskovi nisu sređeni. Kako vi mislite sad da pobedite mafiju izborima? To je jednostavno nemoguće, razumete? Znači, ljudi koji isto izlaze na izbore, koji su deo državnog aparata, oni su ucenjeni, oni moraju da glasaju jednostavno za ovog uzurpatora, diktatora i to. Znači, mi nemamo ni policiju, ni sudstvo, ništa što može da nas zaštiti od terora krađe glasova, recimo. Kako vi mislite, recimo, da možete da skinete jednog diktatora izborima? To je nemoguće. Znači, Srbija mora da stane da bi ponovo krenulo. Nemoguće je da izborima bilo šta uraditi. Znači, Srbija treba, ali prvo da izađe na ulicu, pa onda da stane. Da. Treba da izađe na ulicu i da blokira jednostavno sve, da stane 3 dana da bi ponovo krenula. Ali, pazite, mi nemamo, jednostavno nemate medije, nemamo da narodu to objasnimo. Meni strahovito na ulici prilazi mlađa populacija. Zato što oni ne varaju Pink, Happy, te Vučićeve televizije, koje jednostavno opijaju, hebrovske televizije, koje opijaju narod, razumete. Ova mlađa populacija je svesnija situacije nego njihovi dedovi. Ti dedovi, njihovi i babe ih zadužuju. Recimo, izlaskom i podržavanjem ove vlasti, da ja ne znam kako će ta deca da vrate dugove i od čega će da vrate kad je privreda načisto uništena. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Zorane, znači vaša poruka ljudima Srbije je? Nema svrhe izlaziti na izbore. Jednostavno ne možete da nikada srušite diktatora na nameštenim izborima. Nemate šanse uopšte. Mafija, nažalost, u Srbiji ima državu. Ovo su deca komunističko-ustaška deca i Srbija je još od 1944. godine okupirana. I što se oni samo smenjuju Kurta i Murta, da li je Đilas, da li je... Ne možete jednostavno da ih saslobodite. Ivica Dačić, Šešelj, mislim to, Vuk Drašković, to je jednostavno nemoguće ih očistiti bez bojkota, bez jedne zdravo razumne svijesti naroda. To je bila poruka Zorana, izađite na ulicu, a ne na izbore. Je li tako, Zorane? Naravno, naravno, da. Jednostavno, ja pokušavam što mogu na ulici. Pazite, narod Srbije nije čuo, recimo, za profesora Slobodana, doktora Slobodana Komazeca, narod ne zna za Danka Vastovića, ne zna za Ivana Pajovića, ne zna, recimo, za Duška Kuzovića, za Miloslava Paravinju. Jednostavno, u totalnoj medijskoj blokadi, kada narod ne zna za te, ne zna za gospodina Branka Dragaša, kako mislite da možemo da nešto u Srbiji bude bolje? To je nemoguće. Pa mi polako natapamo, evo sve više ljudi se osvešćuje i sve više ljudi nama prilazi i nadam se da će posle ovih izbora ovima ljudima što izađu na izbore sve biti jasno. Da, ja se nadam, da, idemo dalje. Inače, moramo borbu nastaviti, inače Srbija će nestati. Jednostavno postaćemo roblje. Nećemo postati robovi NATO pakta. Ne daj Bože. Pa ne daj Bože, borimo se koliko možemo da narodu objasnimo, pojasnimo u kakvoj je situaciji. Narod nije svestan, recimo da, pazite, dug države, preduzeća, građana se približio 100 milijardi. Narod to ne zna. Ja bi samo voleo, kada bi jednoga dana mogao da se pojavi gospodin Slobodan Komazec ili Branko Dragaš na RTS-u. Ja mislim da bi Vučić posle toga samo mogao jednostavno sam da nestane. Jer se narod osvestio kada bi čuo te dokazane, eminentne ekonomske stručnjake, gdje su 2 i 2 4, ne može da bude drugačije. A te priče gebelskovske Vučićeve, to su Deda Mraz priče, bajke. Dobro, on je okupirao sve televizije. Ja kažem, kad bi nama dali samo jedan dan televiziju, da dovedemo našu ekipu, oni svi zajedno ne bi 1% osvojili. Da, apsolutno. Hvala vam što ste me u svakom slučaju pozvali. Ja pokušavam što mogu na ulici da učinim. Ja nisam ekonomski ekspert, ali zato sam srećan što pripadam ekipi pokreta Svetlo i MOBE, u kome se nalaze najeminentniji stručnjaci naše države koji mogu ovu državu da izvuku iz ovog blata, da vam kažem, iz ovog, jednostavno iz ove katastrofe. Zorane, mnogo hvala, a kad bi bilo bar 1% takvih ljudi kao što je Zoran, tako hrabrih i odvažnih ljudi, ova vlast korumpirana bi pala za jedan dan. Ne za jedan dan, za 15 minuta. A da vam kažem, Milane, ja svojim nastupima na ulici ohrabrujem ljude i hvala vama, vi naravno to pustate dalje po mogućnosti TV Sveta, ali ja se nadam da će se pojaviti i u Užicu, i u Kraljevu, i u Kragujevcu, recimo, i u Subotici, i u Novom Sadu, Nišu, neko ko će izaći kao ja. I kada bude u Srbiji počelo recimo 100.000 auta da se šeta i ide sa porukama Vučić je najgori, nikad više Kurta i Murta, nadam se da će narod da progleda, razumete? Znači, ljudi treba da skinu strah, jednostavno da se ne boje okupatora. Moramo, ko će, neće valjda naše majke i sestre da brane državu od okupacije. Da se nadam da će se pojaviti ljudi koji su sposobni i spremni da se suprotstave diktatorskom režimu. Svakom diktatorskom režimu, da. Dragi gledalci, bio je ovo Zoran Todorović Aćim, najveći heroj, najveći ulični heroj za borbu za slobodu Srbije. A vi ne idite na izbore, nego pravo na ulicu.